U novostima televizije K3 večeras donosimo. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske danas na posebnim sjednicama o Ustavnom sudu BiH i vetu Željke Cvijanović. Protest ispred zgradske uprave u Banja Luci. Sjednica na kojoj se trebalo raspravljati o Akvani odgođena. Pljušte optužbe na relaciji Stani Vuković skupštinska većina. Simić primio najbolje učenike sa područja Dervente. Vrijeme sutra znatno svježije sa kišom. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.